Što je to? Ekspozicija, blenda, ISO vrijednost i taj neki ekspozicijski trokut. S čim je uopće taj trokut vezan? Pozdrav! Dobrodošli u još jedan podcast. Podcast o fotografiji i svemu oko nje. Da počnem uopće o čemu se radi. Ove tri vrijednosti, ekspozicija, to jest vrijeme ekspozicije, blenda, koliko je blenda otvorena, i ISO vrijednost, to jest osjetljivost, su vezane jedno uz drugo u obliku trokuta, u smislu da je povezano. Svaka bi se mogla nazvati jednom stranicom trokuta, na koji način dolazi da je tvoja fotografija na kraju dobro osvjetljena. Ako radiš u automatskom modu, vjerovatno vidiš ove tu brojke i nešto se same mijenjaju stalno, možda čak ni ne vidiš te brojke, pa ti nije jasno o čemu pričam, ali dok uključiš i kad krenemo dalje što se tiče ove epizode, bit će puno jasnije. Krenem sa vremenom ekspozicije. Onako jednostavno, vrijeme ekspozicije koliko senzor ili nekad davno film dobilo vremena da svjetlo dođe do tog elementa. U ovom slučaju je to senzor, to jest digitalni senzor. Možemo napraviti onako neku analogiju sa vlastitom izloženosti, na primjer kad dođemo na plažu, na sunce, koliko ti vremena kad je sunce je potrebno da pocrniš, to jest da pocrveniš, je ovisno o tome koliko dugo jesi na tom suncu. Drugi element je otvorenost blende, to jest na objektivu, preko objektiva koliko u stvari svjetla dolazi do samog senzora. Ako krenem dalje u analogiju što se tiče onog sunčanja, to ovisi koliko je sunce u nekom trenutku jako, vjerojatno je negdje u nekom 4., 5. mjesecu dosta slabo, 6. i 7. je onako već ubitačno do kraja i tu će onda se razlikovati i vrijeme što se tiče kako ćeš pocrniti, to jest pocrveniti. Treći element je ova ISO vrijednost, to jest osjetljivost senzora ili nekad davno filma. U smislu koliko je taj senzor osjetljiv na količinu svjetla koje dobije, količinu fotona koje dođe do samog senzora, to jest do samog filma. Ako se dalje vratim ponovo na analogiju sa sunčanjem na plaži, to je bilo nešto kao krema sa zaštitnim faktorom. Ako je veća vrijednost te kreme, onda ćeš moći dulje biti na suncu, zaštićen si više. Sad, ovo dosta može izgledati sve skupa apstraktno, ali zašto je uopće spominjeno ovo sunčanje, je da je vezano sve jedno uz drugo. Da li ćeš biti na jakom suncu i u tom slučaju ćeš možda trebati neku kremu sa zaštitnim faktorom, ili ćeš biti kraće na tom suncu pa možda nećeš trebati kremu sa zaštitnim faktorom, ili možeš biti duže na suncu koje nije jako i u tom slučaju čak ne trebaš ponovo kremu. Svaki ovih elemenata ovisi na krajnji ishod. Tako je slično i sa fotografijom. Ako radiš u automatskom modu, sve ovo u stvari fotoaparat razmišlja za tebe da previše se ne zamaraš šta su ove brojke i kako sad postaviti, ali ono što se zna zeznuti u tom automatskom modu je da baš nećeš dobiti neke onako elemente ili općenito situaciju baš na onaj način na koji želiš, već ćeš dobiti korektno osvjetljeno, što ne mora biti fotografija koju u stvari želiš da je napravljena. Recimo, u ovom slučaju, budući da imam postavljeno dosta mraka oko sebe, to je dosta tamno je, uz neke vrlo jake svjetlosne elemente, ova ovdje skala pokazuje da je ispod nule, to jest da je u stvari premalo osvjetljeno. Što realno nije, jer sad da ja krenem sa većim količinom svjetla, u stvari bi mi se spržilo lice, to jest lice više ne bi vidljivo bilo toliko. Možemo odmah promijeniti to sa
jednim od početnih elemenata, da počnemo sad sa ovim, to jest vremenom ekspozicije, vremenom koliko u stvari svjetla, koliko će dugo trajati to do svjetlo dolazi do samog senzora. Evo, sad smo ušli na nulu. Super je kao po samom aparatu eksponirano, ali vidi se da je lice full onako bijelo i to baš nije to. Budući da je bilo prije na 50 sekunde, sad je na 25 sekunde, duplo više svjetla dolazi i sada bi to trebali da opet nije toliko bijelo lice da se uopće niti ne vidi neki onako detalji lica, malo kompenzirati da na neki način sve ipak bude vidljivo i dalje. U tom slučaju možemo se poslužiti drugim elementom, to jest ovim, znači otvorom blende. Ako sad malo pritvorimo blendu, to jest smanjimo ovaj, kad bi to moglo sve, ok, ako sad zatvorimo blendu, to jest smanjimo dotok svjetla, dobit ćemo slični, ok, možda sam sad previše, teže je ovako na pamet raditi, dobit ćemo slični slučaj kao što je bilo i malo prije. I u čemu se u stvari radi? Šta sam u stvari sad radio na objektivu? Ovo inače ne mogu baš pokazati na današnjim objektivima, ali na ovim nekim starim manualnim objektivima se zato može onako fino pokazati. I ovo što sad možemo vidjeti, ok, mogu ovako probati da mi se vide lice. Ono što mogu postaviti je, sad je recimo do kraja otvorena blenda, ovo bi bilo, mislim da na ovom objektivu f/2. Ako idem zatvarati blendu, to jest smanjivati taj koliko u stvari svjetla prolazi, smanjuje se sve više i više ovaj kružić u centru. Možda će se vidjeti ovako kako u stvari izgleda. Ima perca koja se otvaraju i zatvaraju u obliku samog kružića i u tom slučaju kad krenem zatvarati, što sam napravio u ovom slučaju ovdje, znači kad sam recimo iz ovoga prešao u ovo, propusta odjedanput manje svjetla. Znači to je princip na kojem radi taj otvor blenda. Znači radi se u stvari o ovom otvoru u objektivu koliko će svjetla proći do samog senzora. I nešto što također možemo mijenjati umjesto da sam kontrolirao ovaj otvor blende je da kontroliram ovu treću vrijednost, to jest osjetljivost. Sad, da krenem uopće da vratim ovaj otvor blende kako je bio, kad uspijem ovako na pamet naći gdje je, ok, ne na ovu stranu, sve je obrnuto na drugu stranu, ovo je bilo na početku i sad ajmo to vratiti, da sad smo previše otišli, da je otprilike ovako, znači smanjio sam ISO vrijednost, a smanjio sam osjetljivost samog senzora i ponovo koliko u stvari svjetla prolazi vremenski gledano, iako je više na početku, slika izgleda ponovo vrlo slično kao onda. Da sad uopće napravim pregled malo općenito i zašto bi uopće nešto od ovoga se moralo mijenjati, to je zašto bi se uopće ovo mijenjalo i čemu bi sve ovo služilo da ima smisla. Ako imam spuštenu brzinu zatvarača, u stvari na ovoj brzini naročito 1/25 sekundi će sami pokret biti vrlo vidljiv. Ako ovo krenem raditi, vidi se da se dosta zamuti sama slika. Ako krenem u drugom smjeru, u tom slučaju, sad zanimljivo dok ja uspijem sve to, recimo da odem na duplo i opet se poigram sa ISO vrijednošću, recimo da će biti ovdje otprilike, u tom slučaju će taj pokret biti više zamrznut
neće biti toliko mutno, nego sami pokret se, da li je riječ o samom aparatu ili subjektu, to jest u ovom slučaju osobi pred fotoaparatom, neće biti mutna ako se miče, recimo ovako. Tu možemo kontrolirati onda kada želimo da se nešto vidi, neki oblik pokreta u smislu da je nešto zamućeno, ili da zamrznemo u potpunosti pokret, da je sve zamrznuto. Ovisi šta želimo napraviti. Druga stvar koja se ovdje mijenja je otvor blende. Sad, ovisno o samom otvoru blende, da krenemo sa onako najotvorenijom, znači do kraja, opet na krivu stranu, to samo sve ide, tu negdje smo. U slučaju da je otvor blende u potpunosti otvoren, ono što će se dogoditi je da će samo ono što je u fokusu biti oštro, sve ostalo je mutno. Koliko se primijeti. Ovdje sam stavio jedan element, čisto dio objektiva koji bi trebao biti vidljiv u jednom trenutku. Sad kad je otvor blende onako do kraja otvoreno, mutno je do kraja, makar je od mene udaljen možda kojih 40 cm. Ovo je stvar da možemo kontrolirati da nam je samo dio fotografije u fokusu i da se ostalo sve samo nazire negdje onako mutno. Ako krenem u drugom smjeru, znači krenem, odmah da vratim i ovo da ne bude previše sve ovdje. Ako krenem u drugom smjeru, što bi bilo recimo F11, budući da je dosta smanjen taj kružić kroz koji prolazi svjetla, puno manje svjetla dolazi, ali ono što je odmah vidljivo, sada odmah povećamo i ovo, koliko bude išlo. Ok, tu smo negdje otprilike, možda će trebati još, ali dobro. Sad vidimo da je ovo dosta oštrije. Znači razdaljina se nije promijenila, ali isto tako oštrije se sad se vide i one kockice na gridu iza. Znači sa kontrolom koliko je u stvari otvorena ta blenda možemo definirati da li je više u udaljenosti da je oštro ili da nije. Nešto slično se događa i kad mi, na primjer, krenemo slabije nešto vidimo jer su neka sitnija slova, pa krenemo onako škiljiti, ista stvar, znači smanjimo taj otvor blende i odmah nam je stvar oštrija za pročitati. Dobro, malo se i pomaknemo bliže dok škiljimo, ali to je već sad drugi detalj. Tako da, kroz ovo se može kontrolirati taj dio, koliko će biti udaljeno, toliko da se vidi u stvari u fokusu i da je sve izoštreno, koliko toliko. Tu možemo onda birati da li će samo jedan mali dio stvari biti u fokusu ili da će biti više toga. Na primjer, kad fotografiramo grupu ljudi, želimo da i ako je možda u 2-3 reda su da se vidi ovi i u prvom redu oštro, ali ovi u zadnjem redu. Ako fotografiramo jednu osobu, a ima stvari okolo koje ometaju, to jest da ti odvlače pažnju od same osobe, u tom slučaju je dobro otvoriti blendu da je samo ta osoba u fokusu, a ovo sve je nešto mutno i ne odvraća toliko pažnju. Prije nego vratim, odmah da pokažem što se tiče ovoj zadnje vrijednosti, to jest osjetljivosti ISO vrijednosti, koju sam mijenjao samo da napravim kompenzaciju toga da se na kraju sve koliko toliko dobro vidi. U ovom slučaju je osjetljivost dosta velika, 5000 ISO, što je relativno velika vrijednost, ovisno o samom senzoru, i 5000 je nešto što recimo sa filmom baš i nije nešto bilo moguće, barem onako sa filmove koje se mogli kupiti u dućanu. Tako da ovo je nešto što je specifično za
digitalne fotoaparate da se toliko može povećati osjetljivost samog senzora. Kad se smanjuje osjetljivost, u tom slučaju će također i manje toga biti vidljivo na samoj slici i čim da smanjujemo, to manje toga se vidi i sve postane vrlo tamno. I ono što je interesantno je koliko u stvari nisko otišlo čak i ispod skale, mislim da ni ne može do ove -3 pokazivati, ali negdje na dnu skale koliko je ovo sve osvjetljeno da je u stvari što se tiče samog fotoaparata totalno pretamno, dok bi ovo bilo koliko toliko onda još uvijek ne osvjetljeno dovoljno, ali dosta toga se vidi. Uglavnom, kad povećavamo osjetljivost, više će se prikazati svjetla na samom senzoru, to jest na samom fotografiji, a kad smanjujemo, manje će biti osjetljivost tog senzora, to jest manje će se svjetla vidjeti. Ima jedna negativna stvar, kad se povećava samo osjetljivost senzora, ima normalno limit do koje uopće se može ići, ali i prije toga limita zna biti da se vide dosta onako šum digitalni, točkice razne koje onako smetaju, tako to nekad na filmu, to je znalo čak ta fora izgledati, čak se onda nije ni zvao noise, to je šum, nego je bio grain onako i to su bile fine točkice koje su onako dopunjavale osjećaj, nisu čak ni smetale. Digitalni šum dosta onako izgleda ometajuće i baš nije lijep za vidjeti. Zato bi bilo dobro ovu osjetljivost postaviti čim je manje moguće. Znači, kroz kontrole ove dve stvari, znači dok dobijemo ono što već želimo, što se tiče same fotografije, da ipak tu ISO vrijednost stavimo da je čim manja. Mislim da smo krenuli su ovdje ovako, ako to otvorimo do kraja, opet smo otišli predaleko, ok, morat ćemo smanjiti još malo. Ok, u ovom trenutku smo koliko toliko došli do ok slike. Krenuli smo sa totalno, dobro, ne sa svim drugačijim vrijednostima, ali na kraju što se tiče osvjetljenosti, ovo ovdje, ova skala otprilike na kraju pokazuje da je koliko toliko osvjetljeno još uvijek u redu. Možda ćemo morati još ovo smanjiti, to jest da je bilo ipak tu negdje, koliko toliko, ajde, ok, tu smo negdje, nek bude tako, za sad. Tako da to je što se tiče odnosa između vremena ekspozicije, blende, to jest otvora blende i osjetljivosti samog senzora, to jest u nekom slučaju filma, gdje kroz taj trokut međusobno povezan ovih triju vrijednosti možemo kontrolirati samu fotografiju kako će ispasti na kraju. Kao prvo, možemo postaviti za razliku od automatskog dijela što želimo, kako želimo da je osvjetljeno, da je jedan dio, recimo u ovom slučaju lice dobro osvjetljen, koliko god da sami fotoaparat pokazuje da to je možda pretamno, ali ovo ovisi dosta i o samom sceni. Također da kontroliramo koliko će se vidjeti neki pokret, da li će biti nešto mutno ili neće, koliko će toga biti u fokusu, da li samo jedan sitni dio ili više toga što se tiče cijele fotografije, a isto tako i ovisno o samim ograničenjima osjetljivosti senzora, da možemo postaviti i ovdje da također se može kontrolirati u nekim nepovoljnim uvjetima, recimo da je
dosta mračno, da ipak ne dolazimo do tog šuma, već kontrolom ovih dviju vrijednosti da opet možemo dobiti fotografiju kakvu želimo. Nadam se da je, što se tiče ovoga, sad jasnije i u stvari zašto ti je potrebno da vladaš sa te tri vrijednosti, to jest zašto je dobro raditi u manualnom modu, a ne automatskom, jer imaš puno veću kontrolu kako će sama fotografija na kraju ispasti, gledano i umjetnički, ali tehnički, šta u stvari želiš dobiti kroz tu fotografiju da uspiješ napraviti. Daleko od toga da u automatskom modu sama fotografija neće biti dobro osvjetljena i također to ima onih poluautomatskih modova koji će ti malo pomoći oko ovakvih stvari, ali s vremenom čim više koristiš manualni mod, to jest ovo ručno podešavaš, ovo će ti postati doslovno onako druga priroda, već će na pamet samo se znati šta i kako postaviti da dobiješ ono što stvarno želiš na fotografiji. To je bilo to za ovaj puta i za pitanje samo da li koristiš isključivo manualni mod ili tu i tamo i automatski, to jest onaj poluautomatski mod koji također je moguće da se recimo neka dvije od ovih vrijednosti zaključaju na vrijednost koju želiš, a treća vrijednost da automatski onda se sama mijenja bez da moraš gledati koliko je scena osvjetljena ili nije. Pozdrav! Do sljedećeg puta, Bog Darka!